Moja familija je jedna familija, bogata familija, potičem iz jedne bogate familije, ali nažalost nema nas puno. Ono što nas je bilo, bili su školovani ljudi, svi su bili školovali. Moj otac vjerovao najviše, prvo je vjerovao u Boga, pa je vjerovao u školu, pa onda u đubre. U đubre. U đubre? Ja? Za đubrivanje, jel? Pa ne mere njiva roditi, pa nema sjena. Bez đubreta, pa ne mere, nema sjena, čime ćemo stoku hraniti. Imali smo dosta stoke. Otac na školu, nigdje nije radio, amiđe, djed, prandjed. Najstariji žitelj ovoga kraja Visočke nahije i Tuzlanske nahije je bio moj prandjed koji je se rodio 1810. godine, a umro je 1926. 116 godina je živio. Što čao fino se pozdravi?